cijepljenje. Ehh, mrzim to, ali zato imam čak tri zanimljive odlaska na cijepljenje i sva tri ću vam prepričati te pokušat stvoriti što bolji dojam da vama bude zabavno i smiješno. Prvi na redu je odlazak koji je ujedno i najstariji od ovih svih. Bilo je to prije dvije godine kada sam sa svojim razredom išao na cijepljenje u dom zdravlja. Meni se nije ništa dogodilo, ali naravno ima onih kojima cijepi vodu uzme nevinost. Tako su dva lika probljedila čim im je doktorica nabila iglu u rame. Jedan je vratio svoju boju nakon pet minuta jer su mu dali da popije vodu, dok se drugi srušio kod domino i ležao na podu kao da ga je neko snajperom propucao kroz uši. A šta sam ja radio čitavo vrijeme? Hrko sam na stolcu jer sam posljednji u imeniku, pa dok ja dođem na red isušće uskrsnuti još najmanje tri puta. Pa sam se tako umrtvio na stolcu da me čak i razrednica pitala jesam li dobro. A iskreno nije me to začudilo pošto ja izgledam nekako ovako kad zaspim. Ja sam joj samo odgovorio da sam jako umoran jer sam fakat to i bio i samo sam htio da mi one sposobe ruku naredni sat vremena pa da mogu doma. Ali malo prije sam vam rekao da mi se nije ništa dogodilo. Pa sad nakon što sam iscrpio sve moguće informacije kojih se sjećam prelazimo na drugi odlazak na cijepljenje koji je također bio sa razredom. Ali ovog puta nismo mi išli u dom zdravlja po igle već su igle išle po nas. Na normalni način rečeno cijepili smo se u školi. Ovog puta baš i nisam bio tako mrtav hladan, čak sam bio i malkice nervozan. Ništa uđem ja unutra i čim sam vidio inekcije odmah mi se nešto zakotrljalo u želucu. U prijevodu opasno mi se prisralo i fakat je bilo pitanje života ili smrti. Skinem ja onu hudicu, ona mi namaže rame i... Pik. Najažim se svaki put kad pomislim na to. Fuj. Kad je to završilo, ošao sam se ko čovjek israt u školskom WC-u i bilo mi je puno lakše. Nakon toga doktorice su mi rekli da sam malo probljedio, te da ne izgledam baš najbolje, pa su mi dali da popijem malo vode. A voda je bila isto više topla, pa je bilo isto kao da pijem pišaču. Nakon što sam popio tu jednu čašicu vode, dali su oni meni još jednu, pošto sam nekim čudom i dalje bio bljed. Premda, vrlo ironično, meni stvarno nije bilo ništa. Zatim je ušla pedagogica i vidjela da se pretvaram u kravlje mlijeko svojom bojom kože, pa me odvela u kantinu. Pazi, dobio sam besplatan sendvič i opet ponavljam, apsolutno ništa mi nije bilo. Ostatak razreda je otišao na sat dok sam ja potpuno sam sjedio u kantini i jeo onaj sendvič što sam sporije mogao. Nakon što je kuharica vidjela da ja to otežem, rekla mi je da malo požurim sa tim, a ja sam joj odgovorio da mi nije dobro te da ne mogu brzo sve pojest, a zapravo sam samo htio izbjeći usmeno odgovaranje kod profesora kojeg ne smijem gledati u oči jer ću puknut od smijeha radi njegovog izraza lica. I posljednji odlazak na cijepljenje bio je individualan, to jest ja sam išao potpuno sam i to je bilo prije nekih dva mjeseca. Za razliku od ostalih doktorica, ova je jedina koja mi je postavljala pitanja o životu, šta sam upisao, koliko imam godina i... Laurie. Najsmješnije mi je bilo kada me samo random pitala koji broj noge imam. Ja sam joj rekao 45 i ona se toliko šokirala da sam samo čekao kada će pasti u nesvijest da se ne moram cijepit. Međutim, kako ona nije pala u nesvijest, mi smo došli u čekaonicu i ona mi je priložila list papira. Na njemu su se nalazila pitanja vezana za COVID-19, jesi li bio u kontaktu s nekim, jesi li bio zaražen i bla bla bla. Kada sam to ispunio, napokon me pozvala unutra. I nisam se toliko splašio tih inekcija jer sam se već pomjerio s tim da ću imat rupa po sebi ko u Jerry. Morao sam nakon uboda da držat ono govno što sprečava krvarenje i dok sam čekao da prođe 5 minuta, ovo je pričala svojoj kolegici kako je fascinantno to što dječak od 15 godina ima broj noge 45. Daj začepi molim te, ta informacija nikome ne treba u životu. Ali okej, okay, srećom sam brzo pušten na slobodu. I to je to, hvala vam što ste odgledali ovaj video do kraja, vidimo se kad tad sa novim. Doviđenja. Hattapathagathaka, Hattada, Habapa, Happapanta Gataka, Pa, Pa, Baba Ba, Baba Baba.